prije svega vam se želim zahvaliti na velikoj potpori koju ste mi iskazali. Idemo u drugi krug i u njemu ćemo pobijediti. Posebno bi se želio obratiti biračima kandidata koji nisu ušli u drugi krug. I vi, i bit ću i vaš gradonačelnik. Ma će vam vrata biti uvijek širom otvoreni. Sa mnogima od vas dijelim slična uvjerenja. Želim poručiti Splićanima da za dva tjedna biraju između konkretnih projekata i floskula poput one da će Split biti centar svijeta. Pobjedit ćemo jer neizmjerno volimo ovaj naš grad, poštujemo druge, a držimo do naših uvjerenja i svetinja. Hvala vam lipa, zdravi i veseli bili.